315. je dan od pojave koronavirusa, danas je zabilježeno 361 novo zaraženih, međutim učinjeno je nešto manje testiranja, dakle 2985. Ono što treba reći da je od početka epidemije testirano već preko 1 milijun građana Republike Hrvatske, točnije 1.035.076 njih. Na bolničkom liječenju je u ovom trenutku 2453 osoba, od kojih je 196 na respiratoru. To je ujedno i 15 manje nego jučer, tako da postoji određeni trend smanjivanja onih bolesnika koji zahtijevaju najintenzivnije liječenje. Nažalost, imamo 54 preminula, što nam daje ukupan broj od 4126. U samoizolaciji nalazi se 16865 građana. Ono što bih vam također želio reći je da zaključno sa trećim iz liječenja cijepljeno je 12285 osoba i da smo jučer na večer bili među 10 zemalja s obzirom na broj osoba koje su cijepljene na 100 stanovnika. Međutim, jutro smo 11. jer iz različitih dijelova svijeta stižu podaci. Ono što vam također mogu reći da sam dobio informaciju iz Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo da je jutro su 8.39 u Republiku Hrvatsku stiglo novih 17.550 doza cjepiva koje će biti raspoređene. Da li tako da u ovom trenutku prema planu za cijepljenje se nastavlja dalje. Isto tako, kao što sam izvijestio na sjednici vlade, u protekla dva dana je cijepljeno 738 osoba na području Sisačko-moslavačke županije. Planira se u sljedećem tjednu još 1100 i u onom drugom tjednu još 1600 osoba, poglavito korisnika smještaja kolektivnog, isto tako štićenika domova za starije, te svih pripadnika žurnih službi. Da. Hvala vam na tim pitanjima. Pazite, u stalnoj komunikaciji sa našim predstavnicima u Briselu, isto tako sa Europskom komisijom, oko odobravanja novih cjepiva. U ovom trenutku nemamo nekakve egzaktne informacije, međutim, naznake postoje, ali uvijek to tako biva. Prema tome treba pričekati i odobrenje EMA i sve ono ostalo što slijedi, pa ćemo onda saznati. U svakom slučaju treba pripomenuti da se Republika Hrvatska na vrijeme priključila svim inicijativama Europske komisije i da ima ugovor o prethodnoj kupnji sa svim proizvođačima. Prema tome zaočekivati je da u trenutku odobrenja novih cjepiva da ćemo se ponašati sukladno ranim dogovorima i dobiti one količine koje su na neki način ranije dogovorene. Od početka smo oprezni kada je riječ o novom soju virusa. U prvom trenutku se nije ni znalo da li je doista on opasni, da li se brže širi, da li uzrokuje težu kliničku sliku. Sad je već nešto izvjesnije da se on doista brže širi, iako nema jasnih elemenata da uzrokuje težu kliničku sliku. Republika Hrvatska, mislim, na vrijeme je reagirala kada je ograničila zračni promet sa Ujedinjenim Kraljevstvom. Međutim, odgovoriti egzaktno na vaše pitanje nije moguće. Zašto? Jer su zabilježene pojave tog virusa i u nekim drugim evropskim zemljama, doduše u manjoj mjeri nego što je to u Ujedinjenom Kraljevstvu. Stoga pratimo epidemiološku situaciju u Europi i sigurno ćemo napraviti sve što je moguće da zaštitimo Republiku Hrvatsku od dolaska, eventualno i ulaska takvog novog mutiranog virusa na naš teritorij. Zato i svakodnevno razgovaramo o tome i neke od mjera su uz obaveza negativni test i mjera karantene koja bi mogla biti obavezna za sve one koji dolaze iz područja gdje se pojavio taj novi virus.